Ogulin, mali pitomi gradić, gotovo podjednako udaljen od Zagreba i Rijeke. Danas broji tek nešto više od 7000 mještana. Na ovom prostoru živi brojna srpska zajednica, okupljena oko ogulinske prosvjete. I sve bi bilo više nego dobro da uslijed zbivanja u Hrvatskoj nije otkazano ovogodišnje izdanje manifestacije Dani srpske kulture, na kojoj su trebali nastupiti Banjalučani. Šta se zapravo desilo pojašnjava nam Neven Vujnović, zamjenik načelnika opštine Ogulin iz reda Srpske nacionalne manjine i sekretar Ogulinske prosvjete. Pa je, manifestacija se održava tradicionalno u Ogulinu, ali ove godine evo imali smo da nam je ansambl narodnih igara i plesova iz Banja Luke Veselin Maseša otkazao gostovanje zbog straha za svoju djecu kod dolaska u Hrvatsku radi događaja koji su se dogodili u Splitu. Pošto su oni bili glavni nositelji programa i najviše imali, znači što se tiče programa učešća, više nismo mogli održati taj program, jednostavno smo ga morali odgoditi. U prosvjeti kažu da razumiju odluku banjalučkih folkloraša, sa kojima, kako kažu, imaju dobru saradnju. Ipak stanje u Hrvatskoj ovih dana je jednostavno takvo, da je najmudrije bilo otkazati sve. Pa svakako što se tiče na atmosferu što vlada u državi, ali što se tiče atmosferu u Ogulinu tu nije bilo nekih problema, niti mislimo da bi bilo ikakvih problema oko toga, s obzirom da je to kulturno-umjetnička priredba gdje se i sami sadržaji prilagodili mjestu gdje se odvija i smatramo da u Ogulinu ne bi bilo problema, a što se tiče ovih događaja u Splitu i u Zagrebu, jednostavno roditelji su bili u strahu za tu djecu. Iako smo mi pripremili i doček i cijeli program i djeca su trebala biti dobro ugošćena. U Ogulinu je atmosfera dosta dobra. Srbi koji žive na ovim prostorima ravnopravni su mještani. Istina, tenzije koje su prisutne u cijeloj Hrvatskoj se odražavaju na sve. Ispada kaže da je lakše bilo ovakve manifestacije organizovati prije recimo 20 godina. Pa gledajte, osjeća se to, ali u Ogulinu je atmosfera dosta dobra i suživot je već dugogodišnji, svi živimo zajedno, svi imamo iste probleme, svi imamo iste ciljeve. Jednostavno, mi smo svi tu rođeni, mi smo tu odškolovani, mi tu živimo, radimo i mi ćemo tu vjerovatno i ostariti. Tako da ne vidimo probleme što se tiče na području Ogulina, a što se tiče drugih krajeva u Hrvatskoj, to oni najbolje znaju sami svoje probleme. Evo, ali svakako nije nam u interesu da se to pokvari ili da krene u bilo kojem drugom smjeru, osim ovoga kako je bio do sada. Ono što je dobro u cijeloj priči jeste to da i pored svega gradnja Srpskog kulturnog centra u Ogulinu napreduje, upravo zahvaljujući dobrim odnosima Srba i Hrvata u ovom gradiću. Pa napreduje normalno, evo do kraja godine trebali bi biti gotovi radovi, znači građevinski radovi. Radovi su već sad u poodmakloj fazi, tako da evo dobit će Ogulin još jedan reprezentativan objekt koji neće biti samo na uslugu srpskoj nacionalnoj manjini, već će biti na uslugu svim građanima grada Ogulina, s obzirom da će biti reprezentativnog karaktera i objekt za primjer. Niko u Ogulinu ne vjeruje da bi se članovima ansambla narodnih igara i pjesama Veselin Maseša bilo šta dogodilo, ali da je atmosfera u cijeloj Hrvatskoj zadnjih nekoliko mjeseci loša, to je istina, kaže Neven Ivošević, predsjednik Vijeća Srpske nacionalne manjine Karlovačke županije. Naime, došlo je do neodržavanja kulturne manifestacije Srpskog kulturnog društva prosvjeta u Ogulinu, ponajviše iz razloga što su odustali gosti. ANI, odnosno Kulturno-umjetničko društvo i ansambl Veselin Maseša iz Banja Luke, i oni su trebali biti centralni događaj te večeri, no međutim kako su oni odustali, izgubili smo sadržaj cijele večeri, pošto su oni trebali biti najveći dio. Pokušalo se nešto ukratko, 2-3 dana organizirati, odnosno pokušali smo dobiti neke drugo društvo i druge ekipe da nam popune taj dio, no međutim naravno kako su svi zauzeti sa nekakvim svojim pripremama, to se nije u ovom slučaju moglo dogoditi i to je prvi i najveći razlog zašto se to odgodilo, odnosno zašto se to neće sada održati kako je bilo predviđeno ovaj vikend. Najveći, a ko je drugi, manji? Ima li ga? Pa ne bih rekao da ima. Mogu vam dati jednu malu pošalicu. U Ogulinu je neki dan,
bio slučaj da je medvjedica sa 2 mlada sišla je naseljima. Znači, medvjedi se više ne osjećaju sigurno u šumi, sigurnije im je u Ogulinu. Tako da bih ja rekao da u Ogulinu, po mojem mišljenju, nema razloga da se osjeća neko ugrožen. Ima pojedinaca sa raznoraznim natpisima po Facebooku, uglavnom iza skrivenih profila, koji pišu svašta i volio bih reći da imate na ruci 5 prsta, niti jedan nije jednak, tako i ljudi. Ja lično se ne osjećam ugroženim u Ogulinu, vjerujem da tako i smatra većina mojih sunarodnjaka i u konačnici i svi građani grada Ogulina. Oko same pripreme manifestacije kolege iz prosvjete su kontaktirale nakon onog nemilog događaja u Splitu sa ljudima u policiji, sa gradonačelnikom, sa gradom smo komunicirali sa svim institucijama koje su bile, koji smo smatrali potrebnim da ih kontaktiramo i ja vjerujem da čak je i društvo iz Banja Luke došlo da bi se ta manifestacija u Ogulinu održala bez nekakvih provokacija. Da li bi se negdje pojavio neki pojedinac koji bi htio to na neki način ugroziti? Možda, ja to ne mogu sada ni tvrditi ni opovrgavati, ali vjerujem da bi se u Ogulinu to održalo bez nekih većih problema. Ansambl narodnih igara i pjesama Veseli Maslaša osnovan je davne 1948. godine. Renomirano je to društvo iza kojeg su brojne manifestacije, koncerti, nastupi. Zbori prvi čovjek Maslaše, Nemanja Knežević. Prije svega želim da se zahvalim na izdvojenom vremenu i što ste došli danas ovdje u naše prostorije da obavimo jedan razgovor i da, kažem, obavimo ovaj intervju koji je vezan za više tema. Što se tiče samog uvoda, da kažem i vama koji nas već dugo godina pratite i nas i naš rad, ali građanima nije zgoreg s vremena na vrijeme ponoviti ili podsjetiti na neke stvari. Maslaša polako privodi kraju 77. sezonu. Dakle, neprekitnog rada i djelovanja prvenstveno u oblasti očuvanja kulture i tradicije, što je primarni, dakle, zadatak našeg rada, svakako i pratećih nekakvih aktivnosti koje spadaju u polje kulturno-umjetničkog amaterizma. Mi smo ipak u formi udruženja građana u smislu pravnog lica organizovani, ali veoma često obavljamo zadatke koji prevazilaze, da kažemo, amaterizam, već su više onako posvećeni, da kažem, nekim profesionalnim ili poluprofesionalnim zadacima i mnogi rezultati koje smo ostvarili za sve ove godine idu u prilog tome. Maslaša trenutno broji blizu 500 članova. To je negdje oko 490 i nešto, raspoređeno u različite starosne kategorije i različite sekcije. U ovom momentu Maslaša zvanično ima igračku sekciju, sviračku, pjevačku i likovnu sekciju koja funkcioniše već neko vrijeme unutar našeg ansambla, iako smo doduše zvaničnu promociju te sekcije planirali nekada za narednu godinu, prvenstveno iz razloga što nemamo adekvatne prostorne kapacitete o kojima smo već ranije razgovarali i u procesu smo prikupljanja nekakvih sredstava koji bi se, dakle, usmjerila na opremanje i proširenje i adaptaciju tog nekog prostora za rad. Svakako je to uslovilo različita ili oživljavanje ili formiranje novih nekih sekcija koje su tu u planu, ali o tom potom, Bože moj, polako, korak po korak i mislim da ćemo doći, da kažem, i do tog nekog cilja. Maslaša odlično sarađuje sa prosvjetom u Hrvatskoj, sve sa ciljem očuvanja tradicije, običaja i nacionalnog identiteta srpskog naroda na ovim prostorima, kaže Knežević. Mi kao ansambl koji već 5-6 godina ima status ansambla od republičkog značaja na osnovu rješenja Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske i upravo je sada u toku proces revizije, odnosno rekategorizacije, smo preuzeli nekakva, hajmo reći, šire odgovornosti u smislu
da regionalno djelujemo, iako je to i ranije bila praksa kroz nekakve standardne aktivnosti, koncerte, festivali i tako dalje. Već smo u posljednjih nekoliko godina napravili jednu mrežu, a svakako i sa srpskim udruženjima ili institucijama sa teritorije Republike Hrvatske u cilju, naravno, opet kažem, očuvanja kulture i tradicije i identiteta nacionalnog srpskog naroda i njegove promocije. Ja s ponosom mogu da kažem da Masleša već više godina sarađuje sa Srpskim kulturnim društvom Prosvjeta. Različito, dakle, iz godine u godinu smjenjujemo, dakle, podružnice, gdje smo negdje, ajde da kažemo, unazad 2-3 godine imali intenzivniju saradnju, pa smo 2023. godine gostovali u Osijeku, imali zajednički koncert. Međutim, ono što se dalje dešavalo je više bilo vezano za naš grad i našu republiku, gdje smo u sklopu Festivala srpskog folklora mi bili domaćini našim dragim prijateljima i saradnicima i mimo toga smo imali različite sastanke na temu edukativnih i sličnih aktivnosti, planova i projekata koji će se dešavati u budućnosti. Ipak, u posljednjih nekoliko mjeseci atmosfera u Hrvatskoj ne ide u prilog kulturi i naporima koje srpska zajednica čini na očuvanju kulturne baštine. Iako su Masleši iskreno željeli nastupiti na manifestaciji Dani srpske kulture u Ogulinu, to se ipak nije desilo. U međuvremenu se otvorila priča i već nekoliko mjeseci apsolutno traje i dogovarali smo detalje i negdje u skladu sa našim i njihovim obavezama smo precizirali i sam moment kada bi kojeg datuma se trebao održati sam koncert, ali nažalost do toga nije došlo i morali smo zbog već poznatih tenzija koji su se razvile u više mjesta u Hrvatskoj, a možemo reći da koja su usmjerena na otvorenu mržnju prema Srbima i sve što je srpsko, i mi smo donijeli našu internu odluku i obavijestili naše partnere da u ovom trenutku i našu, neću da se izražavam previše da kažem tim uopštenim frazama, ne naše partnere, našu braću i sestre u Hrvatskoj smo morali obavijestiti da u ovom trenutku iz bezbjednosnih razloga moramo da odgodimo naše gostovanje i da zajednički planiramo i mudrije tražimo način kad će to biti izvodivo nekom prvom i narednom priliku. Ono što smo mi isto dobili kao reakciju iz Hrvatske da i pogotovo iz grada Ogulina da je tamo situacija poprilično bezbjedna. Uglavnom su i predstavnici Srba koji su očekivali nekako s nestrpljenjem taj koncert i Srbi koji žive u tom gradu, ima ih gotovo 15%, bili jako razočarani, jako tužni što Banja Lučani nisu došli. Evo da pojasnimo, znači ljudi stvarno nije bilo vrijeme za to. Apsolutno. Drago mi je da ste to pomenuli. Podsjetili ste me da se i zahvalim ovom prilikom i da kažem da zaista nama jesu određene garancije pružene, da tako kažem, sa strane naših prijatelja iz Prosvjete, odnosno konkretno iz Ogulina. Dobili smo informaciju da je obezbeđena policijska pratnja, da će to sve biti ispraćeno na tom nekom željenom nivou, prije svega iz bezbjednosti razloga, ali već je nekoliko gradova bilo, da kažemo, izloženo tom požaru negativnih uticaja određenih grupacija iz Hrvatske i jedna je dilema kada vi ipak trebate napuniti autobus 30-40 momaka, djevojaka, od kojih su neki maloljetni, pa imate brigu roditelja, pa porodice, prijatelja i tako dalje. Tako da je to vrlo jedan čudan miks emocija i osjećanja. S jedne strane vam je žao da otkažete jer znate koliko vaši sunarodnici jedva čekaju tamo da se prikaže nešto što dolazi sa ovih naših prostora, pogotovo što ni na koji način ne vrijeđa bilo koga, već samo promoviše ono što je normalno svugdje u svijetu i čim se svakako bavimo i gdje promovišemo našu kulturu i tradiciju u Španiji, Francuskoj, Portugalu, Njemačkoj, Emiratima, Egiptu i tako dalje, da ne širim sad tu priču, gdje nigdje nismo imali taj problem, osim interesantno. 2024. godine sličan događaj smo imali na Međunarodnom festivalu folklora u Turskoj, opet vjerovatno povezano s nekim istorijskim događajima i evo, nažalost, konstantno nas sve češće podsjeća na neku istoriju kada su događaji u pitanju Hrvatskoj. Iz tog razloga mi smo imali naš interni sastanak, porazgovarali otvoreno i objasnili našim prijateljima da u ovom momentu to nije mudro i moram da budem iskren da kažem i da se zahvalim dragom prijatelju Slobodanu Živkoviću prije svega, koji je pokazao maksimalno razumijevanje i prenio je, da kažemo, mišljenje svojih saradnika da je to mudar
potezi, da vjerovatno bi se i oni slično ponašali da su bili u našoj situaciji i moram da kažem da ni na koji način to ne utiče na naše dalje planove. Mi ćemo već u decembru mjesecu, a vrlo moguće i ranije, imati sastanke i susrete gdje ćemo definitivno razgovarati o nekim narednim oblicima saradnje, jer ne smijemo dopustiti da nas ovo u potpunosti obeshrabri, već samo da se prilagodimo situaciji, da vidimo na koji način, bez, ponavljam, ne daj Bože vrijeđanja ili omalovažavanja bilo koga, već samo da radimo ono što jeste naša djelatnost, čista promocija i očuvanje kulture i tradicije. Sve što se trenutno dešava nije dobro, kaže prvi čovjek Ogulina Dalibor Domitrović, uvjeren da se stanje hitno mora mijenjati. Pa ja ću reći da nažalost u 21. stoljeću se neko nekoga mora bojati u jednom društvu koje bi trebalo biti uređeno i tolerantno, mi se moramo nekoga bojati. To je za mene žalosno i tužno. Ali kažem, nažalost tako je i jednostavno se protiv toga treba boriti, jer danas neki čudni ljudi sa maskama, sa fantomkama, sa kapuljačama su počeli upravljati sustavom. To je nešto što je nedopustivo i ja se nadam i evo pozivam ovdje otvoreno institucije, vlasti, države, svi oni koji mogu na to djelovati, da primire strasti, da živimo normalno, da naša djeca sutra slobodno idu u kino, kogod davao predstavu, kogod bio izvođač, kogod bio gledatelj, da može slobodno doći u grad, pogledat predstavu bilo čije kulture, bilo čije nacije i da budemo tolerantno i uljudno društvo. Ovo stanje u kojem se otkazuju kulturni događaji su poraz ovog društva, dodaje ogulinski gradonačelnik. Tome se kaže mora stati u kraj. Straha zbori nema, niti bi ga smjelo biti. Pa ja se osobno ne bojim. 53 godine su iza mene, ja imam dovoljno godina iskustva, ali strah me je za djecu. Strah me je za moju djecu, strah me je za djecu naših sugrađana. Ne trebamo se bojati, ne bi se smjeli bojati, ne bi smjeli dolaziti uopće u takve situacije da se neko nekoga boji. Ukoliko neko ne poštuje vjeru, naciju, odmakni se, pusti ih. Pa neće oni zlo nanijeti nikome ako su došli tu plesati i pjevati. To još nismo vidjeli da neko pjesmom i plesom nanosi nekome zlo. Stanje u Hrvatskoj u posljednjih nekoliko mjeseci nije dobro, ali Ogulin je miran gradić u kojem bez ikakvih problema žive i rade i Hrvati i Srbi, kaže na kraju priče ogulinski gradonačelnik. U potpunosti ste u pravu, mislim da u proteklim poslijeratnim godinama rat je ostavio neke ožiljke, ali u tim poslijeratnim godinama, posljednjih 30 godina, nema sukoba. Mi živimo jednim normalnim, mirnim životom. Ne bih rekao da su Srbi integrirani u društvo, nego su dio tog društva. I ovo što se događa nije dobro i mislim da je tu jedna šačica ekstremnih ljudi i sa jedne i sa druge strane, da se razumijemo. Ali je problem što to sustav ne brani, što sustav dozvoljava. To je jedini problem. Uvijek ćemo imati ekstremno i ljevih, i desnih, i crvenih, i zelenih, i ne znam kakve boje, nacije i vjere, ali to sustav mora držati pod kontrolom. I time je sve rečeno. Ogulin se kreće u dobrom smjeru. Sudeći po onome što smo čuli, mnogi bi se mogli ugledati na Ogulin. Na kraju, zanadati se da će se sve ipak brzo sleći i da će se nastup banjalučkog Masleše u Ogulinu ipak jednog dana desiti.